Možda se i prerijetko pitamo ima li ovakav svijet budućnosti? Ima li budućnosti svijet u kojem dnevno 30.000 ljudi umira od gladi, a taj svijet gleda i čini malo ili ništa? Ima li budućnosti svijet u kojem 800 milijuna ljudi nema pristup pitkoj vodi? Doduše, taj se svijet pobrinuo da se u UN-u voda proglasi osnovnim ljudskim pravom. Dakle, 1/10 stanovništva na svijetu krše se osnovna ljudska prava. No ne samo to, nego neke zemlje već jesu, Australija, a neke razmišljaju Velika Britanija i Amerika o stavljanju vode na tržište poput nafte i plina, što će u narednim godinama izazvati još više željnih u tom svijetu. Ima li budućnosti svijet u kojem najbogatije zemlje gomilaju cjepiva, a siromašne ga gotovo ni nemaju? Ima li budućnosti svijet u kojem djeca rade u rudnicima dijamanata, zlata i plemenitih metale i zato dobije obrok točno toliki da ih otroše na životu, dok netko u fraku zarađuje milijarde? Ima li budućnosti svijet u kojem djeca rade u tvornicama odjeće za pišljivi $1 dnevno? Ima li budućnosti svijet u kojem zabavljači i sportaši zarađuju 1.000.000 puta više od doktora ili profesora? Ima li budućnosti svijet u kojem se kapital gomila kod sve manjeg broja ljudi, dok na drugoj strani sve više ljudi zapada u siromaštvo? Ima li budućnosti svijet u kojem se dobro izruguje, a zlo veliča? Ima li budućnosti svijet u kojem je ratna industrija jedna od najjačih gospodarskih grana? Ima li budućnosti svijet u kojem čovjek više ne nalazi svoj smisao u velikim pričama o prošlosti, nego misli da je samo inteligentna životinja? Ima li budućnosti svijet koji odobrava, dapače navija za ubijanje djece u utrobama mnogih djevojaka i žena? Ima li budućnosti svijet u kojem je nemoral postao nešto normalno, a moral nešto rijetko i čudno? Ima li budućnosti svijet gdje su visoke vrijednosti i ideale zamijenile sitne strasti? Ima li budućnosti svijet u kojem se priroda uništava i premda svi to znaju, tek rijetki nešto i čine po tom pitanju? Ima li budućnosti svijet koji će ovo nazvati populizmom, a neće se okrenuti sebi i upitati se što mogu učiniti? Abraham je za Sodomu zagovarao: ako ima 50 pravednih, nećeš valjda i njih pobiti s nepravednicima. Ako ih je 5 manje, a ako ih je samo 30, ako ih je slučajno ondje samo 20, ili možda ako ih bude samo 10, Gospodin je obećao, ako ih nađe samo 10, neće uništiti Sodomu i Gomoru. Znamo kako je završilo. Imao bi snage još pitati Gospodina: Gospodine, ako bude samo jedan, što mislite? Samo jedan, Gospodine. Uz sve što sam nabrojio, ipak ostajem nepromjenjivi optimist. Duboko vjerujem da još uvijek sve može promijeniti. Više nije pitanje što će politika učiniti. Oni neće učiniti ništa, jer su stjecanje kapitala i stalan rast gospodarstva kontradikcije s pitanjem naše zdrave budućnosti. A da im je stalo, već bi riješili i druge svjetske probleme. Uz to, iako EU ostvari ambiciozne planove uvođenja zelenih tehnologija,
Mnoge se druge ogromne gospodarske sile još uvijek predaleko od toga, a kazaljka je na 5 do 12. Najvažnije i ključno je doći do čovjekova srca, svakog srca. Samo ljubav može mijenjati svijet, politike su nemoćne, to su pokazale stotine puta. Ljudsko srce je izmijenjeno istinskim vrijednostima i jedino zbog čega još uvijek vjerujem u budućnost ovog svijeta. Pitanje nije tko će promijeniti svijet, tko će promijeniti čovjekovo srce. Pitanje je hoćemo li ti i ja promijeniti svoje srce.